Između ljubitelja vina i pivopija uvijek je dilema što se to u povijesti prvo pilo. Civilizacije starog vijeka, pogotovo prve civilizacije Sumera i Egipta, su bile pivske civilizacije. Prvo Grci, zatim Rimljani proizvodnju vina dovode do savršenstva. Arapski kemičar još u 13. stoljeću počeo je s destilatima, a prvo oštro piće koje obilježilo čitavo jedno razdoblje povijesti bio je rum. I oko tog ruma se vodilo jako puno ratova i postojalo globalno piće zbog engleske mornarice koja ga je pronijela i piratstva, gusarstva koji su također pronijeli rum po cijeloj planeti. Globalno piće 18. stoljeća postaje kava, a kavane kultna mjesta inspiracije. Danas se čak javlja pojam i kavanski internet jer su se u prestižnim kavanama čitale novine iz cijelog svijeta, a lokalne informacije kružile neslučajnim brzinama. 19. stoljeće, pojašnjava Dinko Župan, obilježio je čaj. I završamo 20. stoljećem sa Coca-Colom, koja je prvo globalno piće, znači povijest. Može se i hladnog rata, drugog svjetskog rata se može zrcaliti kroz Coca-Colu. Preko piva, vina, ruma, kave, čaja i Coca-Cole ishodište svega obična je pitka voda, koja očito uslijed globalizacije i masovnog zagađenja postaje piće 21. stoljeća. Dolazimo do vode koja je cijelo vrijeme i bila, znači sastojak svih tih pića i piva i vina, sve to nezamislivo bez vode i voda je sam temelj čovječanstva. Povod predavanja znanstvenika podružnice Instituta za povijest u Slavonskom Brodu upravo je Svjetski dan voda i podsjetnik da ima sve manje. Ljudima je dostupno samo 1% vode koja se nalazi na planeti Zemlji. Sve ostalo je nedostupno, velika količina vode je u ledu, dio vode je nedostupan. Znači, ako neprekidnim zagađivanjem vodotokova i neprerađivanjem vode, mi zapravo sebi uskraćujemo budućnost jer voda neprekidno kruži. Pa budućnost zemlje tako definitivno ovisi o pitkoj vodi, a na generacijama koje dolaze veliki izazov kako je sačuvati od zagađenja.